Franjevačka mlade široki brijeg ovogodišnju korizmu obilježava na jedan posebniji način. Naime, vođeni riječima svetog oca pape, našega pape Franje, kada je rekao da crkva nije na svijetu da osuđuje, nego da omogući susret s onom dubokom ljubavlju koja je uistinu Božje milosrđe. Da bi se to dogodilo, potrebno je izići. Izići iz crkava, iz župa, izići potražiti osobe tamo gdje žive, gdje pate, gdje se nadaju. E, vođeni s ovim papinim riječima, mi smo došli u centar našega grada ponuditi našim sugrađanima jednu kvalitetniju korizmu, da se posvete sami sebi, promoviramo čitanje svetoga pisma, duhovnog štiva, moljenje krunice božanskog milosrđa, evo u godini milosrđa kada se nalazimo, a ujedno i potaknuti na humanitarno djelovanje. U našem gradu postoji niz institucija koje su itekako potrebne, a nalaze se u nezavidnom financijskom stanju, kao što je institucija Marija naša nada ili evo nedavno pokrenuta akcija Preskačimo granice, kojoj je cilj skupiti sredstva za kupovanje osobnog automobila koje je prilagođeno djeci s invaliditetom. Evo, nadajući se da ćemo dati jedan prilog, ukoliko toliko uz pomoć naših sugrađana, odazvali smo se i riječima pape Franje i riječima svetoga Franje i svakog čovjeka dobre volje koji želi pomoći svome bližnjemu.